A predsjednik stranke Vladimir Šišljagić na sinoćnjem osnivačkom skupu mladeži HDSSB-a u Požegi za Požeško-slavonsku županiju pozvao hrvatske političke elite da vrate ono što su u 20 godina otele hrvatskome narodu. Kada smo ustvrdio je stvarali Hrvatsku, željeli smo razvoj i prosperitet, da budemo svoji na svome. No nismo jer su nas prevarili i pokrali, naglasio je Šišljagić. Objektivno je nemoguće da su Slavonija, Baranja i Zapadni Srijem najsiromašniji dijelovi Hrvatske te da imaju najveću nezaposlenost, kazao je Šišljagić. Slavonija ima sve uvjete kao poljoprivredni kraj koji zna proizvesti hranu, gdje su idealni uvjeti za razvoj energetskog sektora i kontinentalnog turizma. Prema svim pokazateljima neshvatljivo je da stagnira dok se ostali dijelovi zemlje razvijaju, upozorio je. Da se ulagalo, da se vodilo računa, ona mora biti na prvom mjestu u onom ekonomskom smislu u Hrvatskoj, a ne da Požeško-slavonska, Brodsko-posavska, Osječko-baranjska, koja nije, ajde izuzimaju je, malo je nešto bolja, ali ovi 5 županija na istoku Hrvatske, mada imaju najlošije pokazatelje, pa to može biti samo nebriga. E s takvom situacijom nemojte se miriti. Ni mi se nismo s tim mirili prije 7 godina i zato je i nastao pokret HDSSB-a koji se širi po cijeloj Hrvatskoj, naglasio je Šišljagić. Osvrnuo se na kontroverze oko obilježavanja godišnjice Blajburga, rekavši kako u ovom trenutku ima puno važnijih problema u gospodarstvu i ekonomiji, te da vlada ukidanjem pokroviteljstva pokazuje neprijateljstvo prema hrvatskom narodu i ponižava žrtvu Blajburga.